Prodaja niza parcela za solarne elektrane, a po niskoj cijeni, Čapljinu već dulje drži u fokusu BiH javnosti. No zbog jednog slučaja od prije 12 godina grad je, sumnja se, izgubio €500.000 u odnosu na vrijednost zemlje, te je protiv gradonačelnika i pomoćnika za imovinsko-pravne odnose podignuta optužnica. Smiljan Vidić tvrdi da nije kriv te da je sve politički motivirano. Ne samo ja, nego svi uposlenici u gradskoj upravi radimo po zakonu. Ja sam dugi niz godina na ovoj poziciji i dobro sam naučio šta i kako se radi. Vidić je na čelu Čapljine 15 godina. Oporba ga je optuživala da je sporno zemljište 2011. prvo dao na korištenje poduzeću koje još nije bilo ni registrirano, a kasnije ga i prodao ispod cijene. To što je tek sada uslijedila reakcija na prijavu podnesenu prije 12 godina jednom od prijavitelja je porazno. Ove osobe su mogle napraviti na stotine takvih dijela do sada i tek im se sada traži zabrana djelovanja obnašanja dužnosti na koje se oni danas nalaze. Ono što mogu sa sigurnošću reći, a to je da još ima prijava u tužiteljstvu koja stoje u ladicama, koje će vjerojatno ovih dana, mjeseci ili sigurno skorije vrijeme ugledati svjetlo dana, jer sigurno mi ono što smo predali iza toga stojimo. Smiljan Vidić je nakon optužnice podnio i ostavku, ali ne na mjesto gradonačelnika, već na dužnost predsjednika gradskog odbora HDZ-a. Zbog predugog zastoja u Hercegovačko-neretvanskom tužiteljstvu u ovom slučaju pokretane su izricane disciplinske mjere protiv tužitelja kako bi se stvari pokrenule s mrtve točke. S novim tužiteljem to se i dogodilo, no činjenica da se pokreće proces za djelo počinjeno prije 12 godina dovoljno govori o problemima u pravosuđu, kaže odvjetnik Josip Muselimović. Nikome ne može biti jasno da jedan predmet, još kažu, predmet visoke korupcije može biti tamo u nekim ladicama desetak godina. To je ono što je zaista neshvatljivo. Kako to razriješiti? Pitanje je vrlo složeno, a u stvari je jednostavno. Po mom sudu treba se vratiti na stari procesni zakon. Muselimović smatra da bi se time istražno-kazneni procesi ubrzali jer bi bili uključeni i tužitelji i obrana. Također sumnja i u educiranost osoblja u pravosudnim tijelima koja imaju vrlo malo rezultata u području visoke korupcije. Slučaj iz Čapljine zbog svega je posebno zanimljiv. Gradonačelnik očekuje dokazivanje nevinosti, a prijavitelji rasvjetljavanje i kažnjavanje sporne prodaje. Ivan Pavković, Al Jazeera, Čapljina.